18. Pravo na ljubav. Borba s predrasudama. Autor Nedeljka Ložajić. Iz časopisa Dodir preuzeo Mirsad Lakić. Mnogi tvrde da onaj ko spozna ljubav živi duže. A da li znamo šta je to prava ljubav? Čovjekova potreba za bliskošću, potreba da voli i bude voljen, jedna je od osnovnih potreba, naš pokretač i životna hrana. A premalo pažnje posvećujemo njenom proučavanju, ne shvatajući njenu vrijednost i često govoreći o njoj sa negativnim konotacijama. Ljubav prema suprotnom polu, pogotovo ako je uzajamna i udružena s tjelesnom, prirodna je potreba i pravo svakog čovjeka. Slijepa žena je u zadovoljavanju te svoje potrebe često sputavana kako od svoje porodice, tako i od šire društvene sredine. Porodica najčešće prednost daje obrazovanju, liječenju, a manje pažnje posvećuje socijalizaciji i emocionalnim potrebama slijepog djeteta ili odrasle osobe ženskog pola. Tradicionalno shvatanje uloge žene u našem društvu još više otežava pronalaženje odgovarajućeg partnera i ostvarenje trajnije emocionalne veze. Roditelji često izoluju i prezaštićuju kćerku u strahu da ne bude ostavljena i povrijeđena, nalazeći pritom manu svakome koje se približi. Slijepa žena ima manje prilike i mogućnosti da uspostavlja kontakte sa okolinom i upozna nove ljude. Stoga je potrebno da slijepa žena radi na sebi kako bi stekla samopouzdanje i sposobnost da samostalno donosi odluke. Kontakti putem interneta, raznih druženja gdje razmjenjujemo iskustva, korak su bliže sticanju samopouzdanja. Mogućnosti kompenzacije nedostatka vida su ogromne, a na nama je da ih iskoristimo. Žena zadovoljna sobom s pravom se može nadati da će ostvariti uspješnu, trajniju emotivnu vezu, uprkos predrasudama sa kojima će se neminovno susrijetati. Ta borba nije laka, ali se isplati. Duboko vjerujem u to. Slijepa žena samo zbog svoje sljepoće nije manje vrijedna ljubavi i to treba i da pokaže. Pasivnost slijepe žene i očekivanje da će njene probleme da riješi neko drugi neće dovesti do željenog cilja. Iz referata podnijetog na susretu članica sekcija slijepih žena Srbije u Beogradu.